Josip Stanić, Brođanin kojem je 3. svibnja 1992. godine agresorskom granatom u kućnom podrumu na Elasu ubijeno 3 djece, Marinko 1 godina, Dalibor 2 godine i Andrijana 8 godina. Trudna supruga Željka 31 godina i majka Kata 57 godina. Iako je doživio najveću pojedinačnu tragediju u Hrvatskoj tijekom Domovinskog rata, Stanić se u kolovozu 1992. godine iz Narodne zaštite prijavljuje u 157. brigadu Hrvatske vojske, s kojom prolazi ratni put do mjeseca srpnja 1993. godine, a nakon toga postaje pripadnik slavne 3. bojne 3. gardijske brigade u kojoj ostaje do mjeseca ožujka 1994. godine. U Slavonskom Brodu je od neprijateljskih granata poginulo 29 djece i bol njihovih roditelja je ogromna, a Josip Stanić doživio je najveću tragediju koju čovjek može doživjeti. U jednom trenutku izgubio je cijelu svoju obitelj, 3 djece, suprugu i majku. Iskazujući najveću sućut i poštovanje, dodjeljuje se javno priznanje Povelja počasnog građanina grada Slavonskog Broda.